Vaterpolisti Kostrenskog Jadrana natječu se u prvoj B vaterpolskoj ligi, gdje su ove godine osvojili treće mjesto. Nakon prošle, još uspješnije kada su ostvarili prvu poziciju na prvenstvenoj ljestvici. Da bi održali kontinuitet kondicije, imamo treninge, znači i organiziramo treću vaterpolo ligu između Primorsko-goranske i Istarske županije, gdje sudjeluje osim vaterpolo kluba Jadran Kostrena, Delfin Rovinj, Lošinj i Crikvenica. Treća vaterpolo liga starta 8.7. s našim gostovanjem u Crikvenici. 15.7. je prva domaća utakmica u Kostreni na kojoj pozivamo sve zainteresirane da nas bodre, jer će biti vrlo interesantno. Ljetna škola plivanja i vaterpola sjajno će se uklopiti u brojne aktivnosti koje će se dogoditi na plivalištu u Kostreni. Poziv je upućen i svima onima koje ti sportovi zanimaju, te se žele početi njime baviti. Uvjeti su odlični, a svi zainteresirani mogu se javiti u klub. Ja bih se samo htio nadovezati na školu našeg vaterpola i plivanja koja će biti ovdje na našem plivalištu u Žurkovu, da sva djeca po završetku ljetne sezone i mora nastavljaju svoje treninge na bazenu na Kantrida u sklopu Primorja, gdje tokom zime i ljeta odigravaju utakmice županijske lige U13.